Ono što mi znamo recimo danas na području čitave Hrvatske je otprilike oko 400 slučajeva. Znači, dakle, 300 u sjevernoj Hrvatskoj, otprilike stotinjak u ostalim dijelovima Hrvatske, ali recimo danas počinju nam iskakati s obzirom da upravo imamo različite ove povijesne alate koje nam dopuštaju i internet, digitalizacija i tako dalje, da možemo pronaći dakle, različite slučajeve na mjestima gdje ih ne očekujemo, dakle ne više u pismohranama sudova, nego recimo neki brat, evo recimo jedan od slučajeva, dakle jedan brat koji je bio u Rimu, je pisao drugom bratu u Šibeniku ili Dubrovniku i onda je on njemu pisao, evo upravo smo imali slučaj u pismu, dakle nađeš dakle, slučaj sa dvije vještice koje su optužene, sudili su im taj i taj, znači dakle, on mu ispriča to kao trač na dvije stranice, ali u stvari to ti je povijesni izvor, kužiš? A recimo imaš brojne slučajeve, postoje zapisani u kojima se samo ovlaš kaže, tipa recimo, jedan poznati slovenski putopisac Valvasor je prolazio kroz Hrvatsku i onda zapisao kao bilješku te godine su bili kuga i suša, seljaci su spalili 60 vještica. Ali ti nemaš ništa, dakle ti osim te brojke i godine nemaš ništa, nemaš koje selo, koji seljaci. To je doslovna lovna vještice ovaj. Da, da. Dakle, ti recimo u takvom slučaju dakle, možeš samo reći 60 osoba ili 40 osoba ili 10 osoba bez imena. Nemaš podatak. I recimo slučaj smo imali u 18. stoljeću u Stubici, za koji znamo ne zbog te osobe, nego zbog toga što se vlasti nije svidjelo da su seljaci uzeli stvar u svoje ruke. Dakle, ni seljaka je uzeo jednu ženu i spalio je na lomači. I onda se poveo sud ne zbog nje, nego zbog njih, jer ona je bila kmet, ona je vlasništvo od, dakle, vlastelina. Oni su također kmetovi i oni nemaju pravo sudske vlasti. Oni su se ogriješili ne zbog toga što su nju ubili ili oštetili, nego što su oštetili vlasništvo i što su uzeli pravo u svoje ruke. A nemaju ni na jedno ni na drugo pravo. I onda se njima sudilo i mi znamo o slučaju te žene i sudskog procesa njima. To je nešto ko tisuću i više godina ranije kamenovanje, ono, javno kamenovanje, kada se ima slučajeva gdje se sudilo svjetini koja bi neku kamenovala. Da, da. Zato što je heretik ili, ne znam, lažni prorok ili šta je već bilo. Da, i recimo i oni su bili osuđeni, dakle sam kolovođa je bio, dakle javno mu je odsječena glava, znači na trgu kako bi se pokazalo da se to ne smije raditi, ali naravno postojalo vjerojatno sigurno sela i sela u kojima se događalo, recimo prođe kuga, tko je kriv vještica, ajmo naći tri, zapalimo ih neke na trgu. Neke žene koje se bave biljem ili tako. Tako je, ili ne znam, nekakvu staru gospođu koja loše zgleda i onako krivo te gleda. Gle, zapale, ako nije plemić čuo, ako nigdje nije zapisano, mi o tome ne znamo ništa. Tako da je moglo biti nekoliko stotina, nekoliko tisuća, ali mi znamo ono, dakle, što je zapisano i što je nama dostupno kao povijesni izvor. Pa da, teško je tu sad, mislim, nećemo uopće, da se uopće ne ulazi u to je li iko bio vještica od svih u inkviziciji ili je sve bilo sve bilo podmetnuto i orkestrirano suđenje, da uopće ne ulazimo u taj dio. Da. Bilo bi zanimljivo vidjeti koliko ljudi, za koliko ljudi su uopće sumnjali da su to vještice, a koliko ljudi u tom postotku su onako čista podmetanja, znači neki susjed mi je ono, ne znam, nešto krivo mi pogledao što si rekao ili nešto slično, dakle, to je bilo. U Hrvatskoj se može vidjeti upravo po recimo samim optužbama da je velik dio bio upravo ta podmetanja, znači dakle najpoznatiji slučajevi su znači ili dakle ljubavnih trokuta, znači dakle gdje se neko htio riješiti nekoga, ili poslovnih priča, znači recimo jedan od najvećih, dakle najpoznatijih slučajeva je slučaj Barbare Bešek Cidekovice koja je bila mlada zgodna trgovkinja i njezini okolni susjedi koji su bili muški i nešto stariji i nešto malo manje zgodni su nju optužili da je vještica i da im uzima posao. Dakle, to je isto dakle bilo jedan od načina kako se riješi konkurencija, znači dakle ne zato što, dakle ona bolje posla, ne zato što je mlada i zgodna, nego zato što je vještica i zato što je njima bacila urok da oni nemaju posao. Da, čudi me sad, spomenuo si ovaj zanimljiv jedan moment, razmišljam o njemu već neko vrijeme, kako su dozvolili uopće, sad recimo, ok, kada španjolska inkvizicija, ili ne znam gdje se, Keln, ili gdje se već radilo ono baš na veliko,
slučajevi, sad to sam rekao bez veze, možda sam promašio, ali recimo kod nas, sad ako je 400 bilo slučajeva gdje je neko procesuiran, ubijen ili kako je završilo, vjerovatno je tu bilo je par tisuća u globalu slučajeva. Kako Hrvatska, mislim, ako je uopće bila cjelina u tom trenutku, je dopuštala usred, ne znam, to je bila i turska invazija, ubijanje tisuća ljudi na nekakvim, naravno, suludim optužnicama, ubiješ tisuću žena, mislim, pa to nije mala brojka s obzirom na ukupni broj stanovništva. To ono, doslovno ubijaš dio stanovništva koji ti može roditi vojnike u budućnosti. Uviš, kako se nije pobunila nekakva vlast protiv takvog jednog suludog montiranog procesa, jel? Ali vlast je vodila taj proces. E, pa to me čudi. Ovaj. Znači, to nema veze sa crkvom. To me čudi, kako im nije palo na pamet da ubije vlast u stanovništvo koje bi možda moglo roditi vojnike. Pa, gle, između... Jer to je bila gadna situacija, ovaj, mogli smo svakog dana palići pas po Tursku, ovaj. Da, ali pazi, sami progoni vježica, između ostaloga, u homogenim cjelinama, manjim cjelinama, manjim društvima, su ti također jedan od načina za ispuštanje ventila društva. Znači, recimo, jer recimo kada ti imaš manju zajednicu i događaju ti se loše stvari, ti moraš naći razlog. Recimo u krajevima u Europi, pogotovo recimo u Njemačkoj, Španjolskoj, Rusiji, Češkoj, bi za to bili krivi Židovi. Mm-hmm. Recimo i sam antisemitizam ima svoje korijene u srednjem vijeku, znači gdje se recimo, ne znam, dođe kuga i sad zajednica ne zna kako bi to riješila, nego kaže Židovi su krivi. Oni su nas zarazili kugom, vidi njima se ništa ne događa, oni su donijeli kugu i tako dalje. Ili nekakvi Arapi, ili nekakvi drugi stranci, ne znam, protestanti. Znači kužiš, dakle neko ti mora biti krivac. I onda recimo, ali ako imaš zajednicu, pazi, Gradec i Kaptol 17. 18. stoljeća, da ne uopće da pričamo o stoljećima ranije, to ti je možda 1000 ljudi. Znači, dakle, to uopće nije Zagreb kao danas, kada razmišljaš o milijun ljudi. Mm. I stvar u tome što su to svi ljudi koji rade, ti imaš nekoliko plemića, dakle, na samom gornjem gradu, a svi ovi naši kvartovi, koji su danas širi centar, su sela u stvari. Znači, ne znam, tipa Vrbik, Jarun, Kruge, to su ti sve sela na kojem rade kmetovi, koji, ne znam, rade košare, uzgajaju svinje, krave, oru i slično, ne? I onda oni se recimo međusobno optuže, ti kmetovi. Mm. Da, ali opet kažem 1000 stanovnika, onda pobiješ 50, to mi malo suludo je. Pa recimo, to su najveće brojke, dakle imaš 1699. godine kad je baš 50 osoba bilo optuženo i spaljeno, ali stvar u tome što su u tim godinama bile i velike, dakle, navale kuge. I naravno Turci su na granicama, ljudi su u strahovima, znači Turci dolaze, kuga, znaš, to su sve razlozi da si ti u potpunoj panici, ti to ne možeš nikako objasniti, to je kazna Božja. Zašto je Bog ljut na nas? Zato što su u našem krugu vještice koje su potpisale ugovor s đavolom, to ti je razlog.